Dobar dan, moje ime je Luka Vuković i učenik sam 7. A odjela osnovne škole Matija Gubec, Tavankut. Sretan sam što vas mogu pozdraviti u našoj školskoj knjižnici. Vjerujem da svi već znate, ali želim vas podsjetiti da je danas 11. studenoga Dan hrvatskih knjižnica. On se obilježava već od 2010. godine kada su hrvatski knjižničari odlučili baš ovaj dan da izaberu da obilježavaju svoje knjižnice, ne samo školske, nego i ostale. Nego, Fabijane, koje još osim školske knjižnice postoje? Luka, nemoj da se nastavnica iz hrvatskog čuje. Poludila bi kada bi znala da ne znaš. Sjećaš se, učili smo u 6. razredu. Osim školskih, postoje i nacionalne, gradske i sveučilišne knjižnice. Ali, i pa dobro, ne znam se nija baš svih, ali ovo su neki od najvažnijih. Također sam zapamtio da se danom hrvatskih knjižnica obilježava kako bismo shvatili važnost knjižnica u našim životima. Martina. Drago mi je što si spomenuo razne aktivnosti koje nam knjižnica pruža. Mnogi misle da treba da ideš u knjižnicu samo kada trebaš podići neku knjigu. Neku dosadnu kao Dinko Šimunović. Ali ne, ne budite u zabludi. Tamo vas čekaju mnogi stripovi, časopisi, dobre igre, razni filmovi. Ali kad ti baš zastane s onim seminarom iz hemije, sve tu te čeka i referentna zbirka. Što? Dečki, ove godine smo radili o medijskoj kulturi. Znate ono, leksikoni, riječnici, enciklopedije. Ne smijemo ih iznositi izvan knjižnice, tako to. Aha! I onako je u knjižnici uvijek pomoć. Zato iskoristi džokera i pitaj tu knjižničarku kada ti zaškripi. Čitali smo Olivera Twista. Koji je to knjižnik ona napisao? Gdje to da potražim? Evo, deco. Informacije koje tražite naći ćete u leksikonu stranih pisaca. Hvala. Dečki, naš sam Dikensa. Vidite najvažnije podatke. A vi ostali? Trku knjižnicu. Nađite nešto zanimljivo za sebe i razlistajte se.